Ja sam kod Vasića već kapio. Ja sam samo htio na samom kraju da ime kluba pozove gradonačelnika ili člana Vijeća za obnovu grada Sport ili naravno predsjednika skupštine, ukoliko njihove obaveze dozvole, da se priključe našoj delegaciji koja će sutra u 18 sati krenuti put Milano u središte Lepe na istorijsko izvlačenje budućih protivnika ili, ajde kažem, klupo, kako rekao ste, možda takve sve sudatnice koje će ipak napisati dodatno ovaj grad, naravno pokrenu državu, neće sigurno i to biti posebno zapraženo, mi ćemo se potvrditi da je ta slika ovdje čime Srbija, a kasnije i glavne Šibenice. Prema tome, planiramo, da je trebamo sutra u 18 sati, nadam se da ćemo imati priliku po tom pričanju mogu da se sve mogu da znači da to je problem.